Bosna i Hercegovina dobila je jedinstveno zdanje u zemlji. Danas je u Brčkom otkriven spomenik civilnim žrtvama iz protekla dva rata za sve narode. Zvaničici navode da ovo zdanje predstavlja opredjeljenost Brčkog ka mirnom suživotu i pomirenju. Spomenik civilnim žrtvama rata, politički, nacionalno, etnički i vjerski, je neutralan. Njime se odaje počast svim žrtvama u Brčkom u periodu stradanja od 1939. do 1945. godine, te od 1992. do 1995. godine. Ovo mjesto treba da bude ne samo mjesto sjećanja, već i opomene da se nikada i nigdje ovakvi i slični zločini ne ponavljaju. Mislim da je za mene ključna poruka i danas da sve civilne žrtve, bez obzira na mjesto, vrijeme, naciju, vjeru, zaslužuju jednako poštovanje i da je neophodno da napravimo otklon od svih pokušaja da se u tom smislu prave nekakve političke ili druge razlike. Zvaničnici Brčko distrikta istakli su važnost ovog spomenika koji neće, kako su naveli, služiti samo kao prostor za prisjećanje na prošlost, već i kao mjesto okupljanja i razgovora o zajedničkoj i prosperitetnoj budućnosti za sve u ovoj specifičnoj administrativnoj jedinici u BiH. Ja priželjkujem da će ovaj spomenik u vremenu koje je pred nama sve više biti, dakle, u funkciji iskazivanja poštovanja prema civilnim žrtvama rata, da će ljudi ovdje dolaziti na ovaj prostor, promišljati sve negativne posljedice sukoba ili promišljati o tome koliko je značajan ljudski život i ljudsko dostojanstvo, kako bismo se na ovom mjestu mogli odgajati i učiti naše generacije da nikada ne dozvole da se slična zla ne ponove onima koji će živjeti u Brčkom i poslije nas. Inicijativa za spomenik civilnim žrtvama rata je proizvod naloga o spomenicima iz 2009. godine kojeg je izdao međunarodni supervizor Brčko distrikta Rafi Gregorijan. Ovo je bio jedan dug koji smo imali prema građanima Brčkog. Na realizaciju ovakvog jednog spomenika se dugo čekalo i sada smo konačno došli u situaciju kada je spomenik napravljen i otvoren. Ovo je također primjer šta se sve može postići kada se radi u duhu saradnje, u duhu međusobnog uvažavanja i u suradnji sa predstavnicima međunarodne zajednice. Spomenik se nalazi iza gradske vijećnice u blizini graničnog prelaza. Njegova izgradnja koštaće oko 550.000 maraka, a sredstva su obezbjeđena budžetom distrikta.